Hrvatska je bez sumnje početkom ove 24. godine dobila eksplozivnu smjesu koju čini Lex AP, promjene kaznenog zakona, i način i osoba koja je izabrana na mjesto glavnog državnog odvjetnika su alarmantno upozorenje svima onima kojima je u ovoj zemlji stalo do nečega što nije ukras nekog društva, nego je fundamentalni dio funkcioniranja jedne uređene zajednice, a riječ je o demokraciji, riječ je o mogućnosti da se vjeruje u institucije i njihovu snagu da zaštite građane bilo koje zemlje, pa tako i ove. Dakle, to je ugroženo i to je jedan od razloga zašto idemo, ili glavni razlog zašto idemo u organizaciju ovoga prosvjednog skupa. U Hrvatskoj postoji dovoljno jasno artikulirani politički stranaka koje se između sebe naravno i politički razlikuju. Ali sve ono što okuplja nas, 11 ili 12 stranaka koji se nalazimo s ove strane u organizaciji ovog prosvjeda, drži zajednička ideja da se ne smije dopustiti da se temeljne vrijednosti, one koje su uvjet opstanka uređene zajednice, ne smiju ugroziti. Ovoga trenutka to jest ugroženo u Hrvatskoj i to je razlog zbog kojega se ne smije šutjeti i to je razlog da se tome dade jasan otpor i da i građani tome kažu da ne pristaju ni na kakvo puzajuće uvlačenje Hrvatske u društvo onih koji su se već, ja bih rekao, i na globalnom planu pokazali kao autoritarne zajednice, a vidimo u našem najbližnjem susjedstvu dokle to može dobiti.